Zašto radim ove stvari? Pa vrlo jednostavno, zato što mogu. Čekaj. Opa. Danas pričamo o 5 citata kako ja vidim ovaj život. Ja idem u Sloveniju, ja se bavim biomehanikom i radim sa sportašima, onda idem preko granice i moram jednostavno obaviti posao. Reći će ljudi, vidi ga neodgovoran, neoprezan, skrivit će nekakvu nesreću, ali dragi moji prijatelji, ovdje nema glazbe, ovo je samo noise cancellation, jako dobar za svakoga ko putuje, zamisli da 4 sata imaš ovaj zvuk. Točno se vidi da je Slovenija u Europskoj uniji. Na svakoj tabli gdje god koji grad ima WC piše Trebinje zahod, Novo mjesto zahod. Nevjerovatno, ono, baš su, ta Europska unija stvarno izvuče nešto maksimalno iz čovjeka. Evo te, a u Ljubljani nema zahoda. Misao da imamo vremena u životu je izvor svih naših problema. Ta kriva percepcija nam osigurava da smatramo da će naš život trajati vječno i samim time se bavimo nebitnim stvarima i zanemarujemo ono što je ključno i bitno za vlastiti napredak ili napredak naše zajednice, odnosno naše obitelji. Ako pratite ovaj kanal, onda znate da vrijeme za mene ne postoji. Sam Einstein je to rekao, da je vrijeme relativno iz pogleda onoga koga smatra bitnim. Za mene je vrijeme putovanje, odnosno jedna godina je ništa drugo nego jedan okret oko sunca i ovaj život nije trenutak koji gledamo kao prošlost ili kao iluziju budućnosti, nego je sadašnjost i djelovanje na svakodnevnoj razini sa našim vlastitim trudom, sa našim ciljevima, a da bi znali koji su, moramo ih jasno vizualizirati, moramo smatrati da su oni bitni. Da ne bi ostali robovi u prošlosti, moramo isključivo razmišljati što želimo za naš život i za našu zajednicu ili obitelj u budućnosti. Znaš kako kažu, vrijeme je najbolji učitelj, a malo ko zna da taj isti učitelj ubija sve svoje učenike. Čuvajte se vremena i vašeg shvaćanja istoga, ali ono je nemilosrdno. To je kotač koji svakoga pregrmi. Je li tako, gospod? Da li ste vi ikada mislili da će ove godine koje imate sada doći? Nikada. Nikada? Pošteno i bez protu ide popuje. Pošteno i kako bu, jel? Ja. Zahod. Tu gdje na autoputu piše da je zahod negdje ovdje, ali ne mogu ga naći. Njemački samo moraš puno podati. Rusija je na telefonu. Ja ljublju tebe! Ja te tođu ljublju! Jebi ga sad. Koliko auta imaš kući ono? 8. 8 auta, old timera imaš. Ne sam stisno rec, jes? Ivane. Živio si mi. 8 old timera imaš. Koliko je prosječna vrijednost auta jednog? Pa između 30 do pa 100. Jesi svi sređeni u voznom stanju? Nisu svi. Aj dobro, barem nešto malo manje para ima. Dok Mirko stavlja na Instagram kako nam je dobro. No, nam je. Obavili smo sve što trebamo što se tiče sporta. Sport je sastavni dio života i on je jedini način kako možeš držati svoje tijelo i duh u kvalitetnom. Viš, sam ti rekao da će ova piva, sam ti rekao da će ova piva biti dobra ideja nakon gableca. Znaš šta, ovi golubi lete i pas ako ne odleti ovaj telefon. Znaš da sam dron sam nedavno potopio, sad i telefon, ako potopim to će biti pun pogodak za ovu sezonu. Još fitness ne radi, ništa ne radi, samo troškovi, samo troškovi. Obavili smo ovaj sportski dio. I sad je ovaj zabavni dio, jer zajednica je jako bitna i tako dolazimo do trećeg citata danas, a to je... Ali vidi. Usamljenosti.
Usamljenost i osjećaj da nisi poželjen je najveće siromaštvo na ovom svijetu, rekla je majka Tereza, koja je podredila svoj život pomaganju drugima. Jedino kako možemo sebe ostvariti je kroz druge i kroz interakciju, jer sam Platon je rekao da ako nismo društveni, zvijeri smo. E, odakle ste vi? Crna Gora! Skoro je pogodio. Nisu iz Crne Gore. Vi iz Ucinja, jel je? Vidiš da sam pogodio. Ucinje, Ada Bojana. Googlajte, zlatno pravilo je i provlači se kroz sve religije. Čini drugima ono što želiš da drugi čine tebi. To je jedno od najbitnijih ljudskih mehanizama kako i na koji način ti kao osoba možeš dobiti u životu maksimum. A to je da želiš drugome dobro, jer ljubav je jedini način kako se nositi sa svim što se dešava u životu. Čekaj, imam sad, moram reći. Da. Srebrno pravilo, negacija onoga što smo prvo rekli. Ne čini drugome ono što ne želiš da drugi čini tebi. Zadnju temu vas vodim na jedno čarobno mjesto. Nije nam neko vrijeme, ja uvijek pokušavam posao spojiti sa užitkom, barem je to moj način razmišljanja. Ali prije te zadnje teme i zadnjeg citata htio bi se dotaknuti mene, ja ili tebe, ti, na nas kao jedinke unutar sustava u kojem živimo i naše osnovne brige, odnosno higijene za vlastito tijelo ili naše osjećaje i misli. Demokrit je rekao da bi se čovjek trebao više brinuti za dušu nego za vlastito tijelo, jer nus produktivno je ako smo nesretni, da će hormoni našega tijela se brinuti za naše zdravlje i naše tijelo neće biti baš na maksimumu ili optimumu kako bi trebalo biti. Zbog medija 21. stoljeća i socijalnih mreža imamo percepciju da briga za vlastito tijelo treba i iziskuje velike napore. Zdravo tijelo bi trebalo biti isklesano tijelo. Ako briga za naše duhovno stanje nije definitivno u prvom planu. U prvom planu bi bio nekakvo obavljanje posla i osnovnih elemenata 21. stoljeća. Osnovna higijena bi bila 30 minuta dnevno. Potrebno je razgibati se ujutro, dovesti krv unutar našega tijela i zadržati osnovnu mobilnost, a briga za našu dušu, misli i osjećaje nije ništa drugo nego povezanost sa vlastitim životom kroz molitvu, kroz meditaciju. Svatko radi ono što mu najbolje odgovara, svi smo različiti, postoje različite metode kako doći do tog iskrenog stanja vlastitog samopouzdanja i svjesnosti o svrsi života. I da završim tu misao, htio bih reći šta je William Shakespeare rekao: naše tijelo je kao vrt, a glavni vrtlar je volja, jer prednji dio našega mozga je 33% i ono je zaduženo za duhovnost, moral i volju. Samim time morate imati volje za te stvari, jer ako ćete imati volje, onda ćete imati osnovne preduvjete kako možete imat ispravnu senzoriku koje smo se već dotaknuli, jer bez te ispravne senzorike nema ni jasnog shvaćanja života. Evo nas, pri kraju smo, došli smo, pazi ovo. Nisam vas razočarao sa prirodom? Pa ja mislim da baš i nisam, jel? O prirodi mi mogu pričati baš jako dugo. Imam tu sreću da sam od malena živio kraj šume i bio konektiran sa prirodom baš na visokom intenzitetu. Radili smo kolibice, igrali smo se po cijeli dan dok nije mama u 10 sati navečer zvala: Ivane! Nemam neki citat za prirodu, želim vam postaviti zapravo jedno pitanje. Da li ste se ikad osjećali loše, a da ste bili u prirodi? I ako si sposoban da se možeš umiriti u prirodi, onda automatski možeš i osjetiti taj balans koji ti ona osigurava. Mirko se smjestio, sad će past određeni kupanac. A nije baš da silazi direktno sa planine gore. Puno me ljudi pita, zakaj se kupaš u hladnome, kaj ti nije neugodno i tak dalje. Nije stvar ugodno i neugodno. Ja kad se okupam u hladnoj vodi, sve što je bilo prije prestaje, sve što će biti poslije nestaje. To je ono što meni priroda napravi. Tako da bi završio ovaj video sa jednim vlastitim citatom: ako ne osjetiš prirodu i nisi dio prirode, upitaj se šta si ti.
Bio baš dobar dan. Super sam sretan što imam YouTube da mogu pokazati ove stvari, jer tako, to je život, to je ona dobra stvar. Ljudi su nas primili iako ne smiju, ogromne su kazne, nahranili su nas, nisu nam htjeli uzeti nikakve novce. Znaš ono, zbog ovakvih događaja stvarno znaš da postoje ljudi koji vole druge ljude i to je nešto što, to je to, tako treba živjeti.